Predstavljamo vam tvrtku Bravo, osnovanu 1989. godine, s idejom da bude sofisticirani distributer plovila, te uz konkurentnost i individualiziran pristup klijentima aktivno podrži iskonsku ljudsku potrebu koja glasi ploviti se mora. Smjernice poslovanja ove obiteljske tvrtke su optimalna kombinacija i potpunost ponude proizvoda i usluga, kao i sveobuhvatna poslovna rješenja. Danas, nakon više od 30 godina, uspješnost poslovanja potvrđuju prisustvo na tržištima regije i Europe, kao i impresivne brojke te brojne nagrade i priznanja. Uz čak 216 modela plovila, te izlaganja na 79 sajmova i izložbi, spomenimo i više struke nagrade za hrvatski brod godine te europski motorni brod godine. Prodajni program tvrtke Bravo predstavlja renomirane svjetske brendove Carnic, Prince, Four Winds, Glastron, Rinker, Italmar, Delphia, Drago Boats te Brig, globalni lider brend kada govorimo o proizvodnji i prodaji gumenjaka. Danas izdvajamo Carnic, ciparsku tvrtku osnovanu 1993. godine s vizijom da tržištu predstavi motorna plovila izrađena prema najvišim svjetskim standardima. Od konceptualne skice i detaljnih analiza do finalnog rješenja, ovdje stručni tim kreira jedinstven stil i optimalan strukturalni integritet koji osiguravaju sigurnu plovidbu u najzahtjevnijim uvjetima. Tijekom godina Carnic se kontinuirano razvija, a najnaprednije tehnologije proizvodnje i vrhunska kvaliteta materijala rezultiraju brojnim modelima plovila višenamjenskih karakteristika i atraktivnog bezvremenskog dizajna. Zbog svega navedenog, ne čudi popularnost brenda Carnic na tržištima diljem svijeta, kao i brojne nagrade i priznanja na prestižnim svjetskim sajmovima i događanjima. Zaključimo, uz više od 1100 klijenata, tvrtka Bravo bez sumnje predstavlja sigurnu luku na tržištu plovila, jer ovdje je poslovni cilj jasno definiran. Znanjem i stručnošću realizirati održivi poslovni rast, te stvarati dodanu vrijednost za korisnike i poslovne partnere.